Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Ministar hrvatskih branitelja Tomo Medved održao je u Bukovlju radni sastanak s ratnim zapovjednicima postrojba Hrvatske vojske i Hrvatskog vijeća obrane vezano za uhićenja 10 pripadnika HVO-a iz Orašja, a koja su izazvala veliko negodovanje kako kod hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, tako i kod izvršne vlasti u Hrvatskoj. Ministar Medved je istaknuo kako će Vlada Republike Hrvatske pružiti punu potporu uhićenim braniteljima kao i njihovim obiteljima. Prokomentirao je i navodne nove optužnice koje tužiteljstvo Bosne i Hercegovine priprema protiv pripadnika HVO-a. Mi ne želimo licitirati sa brojem optužnica. Vlada vrlo ozbiljno pristupa ovoj tematici i u skladu i sa ovim zaključcima kao i zaključcima sa ranijih sjednica Vlade. Budite uvjereni da Vlada Republike Hrvatske će pronaći najbolji model kako podržati hrvatski narod, pripadnike Hrvatskog vijeća obrane koji su branili prostor Bosne i Hercegovine, da ostanu na ovome prostoru i da se u konačnici vrednuje njihov doprinos za, kao cjelokupan doprinos u Domovinskom ratu. Dobra vijest za sve Slavonce stiže iz Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije. Ministrica Gabriela Žalac predstavila je novi plan Vlade za ravnomjeran regionalni razvoj i bolje upravljanje fondovima Europske unije. U sklopu plana je i 2,5 milijarde eura za projekte isključivo na području 5 slavonskih županija. Najavljena je mogućnost decentraliziranog upravljanja europskim fondovima, a prvenstveno pojednostavljenje procedure. Projekte koji se financiraju iz državnih, europskih i ostalih fondova redovito priprema i županijski CTR, a do kraja godine već je u pripremi niz značajnih projekata. Do kraja godine u pripremi dosta projekata, neki su već i u odmakloj pripremnoj fazi, neki su tek u fazi dogovora, pa tako imamo projekte, dakle, koji se pripremaju za natječaj razvoja poslovne infrastrukture, poljoprivredni inkubator u Brodskom Stupniku, vrlo vrijedan projekt, gotovo 3,5 milijuna eura vrijedan, koji planiramo prilagoditi tom natječaju. Ovoga vikenda nas je poslužilo izuzetno toplo vrijeme. Izmamilo je mnoge van, a potaknulo mnoge na šetnju i brojne aktivnosti. Za ovo razdoblje je tipično hladnije vrijeme, a sama prilagodba na novogodišnje doba kod nekih ljudi traje nešto duže. Tako da je ovakav prijelaz s popratnim toplijom frontom dobro došao mnogima, a u samom nastavku tjedna nas također očekuje vrijeme bez velikih hladnoća. Nema na vidiku još nikakvih ekstremnih hladnoća, nema na vidiku ni snijega u nizinama, ali to će biti jedan jesenski tjedan uz temperaturu zraka većinom noću malo iznad nula, danju do 9 ili 10 celzijevih stupnjeva. U nastavku tjedna imat ćemo i puno oblaka, u nekim danima i malo kiše, ali ne moramo se bojati ni poplava, a evo još uvijek ni nekih pravih zimskih uvjeta. Kao i prije godinu dana kada su u županijskom derbiju 3. Hrvatske nogometne lige Sjeveroistok koji se igra u Orjovcu između domaćeg Orjolika i gostujuće Marsonije mreže mirovale, tako je bilo i sada u ovogodišnjem prvenstvu. Premda nije bilo golova, uzbuđenja nije nedostajalo, te su oba kluba imala svojih prigoda koje nisu iskoristili. Orjolik je ovim ishodom nastavio svoju pozitivnu seriju u kojoj na posljednjih 6 utakmica nisu poraženi, dok su u tom periodu primili samo jedan pogodak. S druge strane, na klupi Marson je svoj debi imao i novi trener Mario Čutuk, koji je najavio da će biti zadovoljan i ako se izgubi, ali da njegovi igrači daju sve od sebe, što se na kraju pokazalo točno. Istina je da igrači, mi imamo puno povrijeđenih igrača, ali najbolja stvar je danas što su oni dali sve od sebe. O kvaliteti nećemo razgovarati, ali dali su sve od sebe. Što se tiče igre, meni je igra bila dobra, sjedne i domaćin i mi. Puno gledatelja, mi smo imali 2-3 mrtve šanse, oni su imali, tako da vratari danas imaju pohvalu s jedne i s druge strane. Kad sve sagleda, rezultat je najrealniji. Prvi smo mogli mi doći do bodova, kod toga je Marson imala dve izgledne situacije. Na kraju je možda bila i zadnja naša od Bundavice, ali ne treba biti nezadovoljan, pogotovo što je publika otišla zadovoljna sa terena, makar nismo došli do željene pobjede. Mislim da je neko pobjedio, da ne bi bilo baš zasluženo.
Do kraja dana očekuje nas djelomice sunčano vrijeme uz promjenjivu na oblaku. Vjetar slab do umjeren sjeverozapadni. Najviša dnevna temperatura zraka između 8 i 14 Celzijevi stupnjeva. Toliko u ovom pregledu vijesti. Hvala vam za pozornost i lijep pozdrav.